Dolaskom svetoga Franje Asiškog na hrvatsko tlo i osnivanjem Dalmatinske provincije 1232. godine i vjernici Posuškog kraja dolaze u doticaj sa njegovim sljedbenicima. U početku su Franjevci na ovom području samo misijski djelovali, pružajući ovdašnjem narodu pastoralnu skrb. No, najširi oblik pastorala, ali i stalni boravak Franjevaca dogodio se 1735. godine osnivanjem župe Posušje. Tako je uz naziv koji označava sušni kraj, katolička vjera kroz stoljeća Posušju bila temeljno obilježje. Mi smo pastorizirani već prema političkim i ekonomskim i drugim mogućnostima, dijelom iz Imotskoga i iz južnih dijelova Hrvatske, a u zadnje vrijeme, nakon požerovačkog onoga, nazovimo mira između Mlečana i Turaka, i samostana Kreševo. Kasnije smo, evo kao što rekoh, prije 277 godina postali samostalna župa, uz napomenu da nismo imali uvijek sjedište ovdje, nego u nekim drugim selima. Ovdje smo od 1822. godine, na ovom mjestu. O starim i dubokim kršćanskim korijenima svjedoče imena uglednih Franjevaca poteklih iz ovog kraja. Jedan od njih je Posušak fra Grga Martić, pjesnik, preporodni književnik, ali i kulturni i politički djelatnik, poznat po domoljubnoj izreci. Teško narodu bez ljubavi bratske, kao Bosni bez zemlje Hrvatske. Njegova statua danas krasi trijem ispred stare Posuške crkve, nad kojom se uzdiže novo crkveno zdanje. Ono svojom veličinom i položajem dominira nad cijelim krajem. Župa je posvećena bezgrešnom začeću Blažene Djevice Marije. Međutim, tradicijski se slavi i vjerujem da ćemo to čak i ove godine promijeniti, uznesenje Blažene Djevice Marije na nebo. Ali budući da su Franjevci jedan od redova koji su i prije proglašenja dogme Blažene Djevice Marije da je bezgrešno začeta, slavili Gospu kao tako, zanimljivo je to je ovih dana i naš biskup spomenuo da je u mnogim franjevačkim župama upravo bezgrešna uzeta za zaštitnicu. Dakle, službeno bezgrešno začeće Blažene Djevice Marije, a praktično i vjerujem ova nova crkva će se to posvetiti uznesenju Blažene Djevice Marije na nebo. Što se tiče izgradnje ove prve crkve, crkvica je bilo i kapelica na raznim mjestima ovdje, međutim ova naša ovdje, ona je se počela graditi 1872. godine. Nije silno stara, ali nismo imali mnogo objekata koji su stariji od nje. Ona je u određenom smislu krstionica naše župe i budući da je bila premalena za ovako veliku župu, izdana udan broj vjernika rastao 1996. započeta je gradnja nove crkve. To je jako velika crkva s jako velikom kriptom koja se može vidjeti unutra gdje mi sada redovno održavamo službe Božije, ona je sva izrađena, ali to bi trebalo biti jedna polivalentna dvorana u kojoj će se organizirati razni sadržaji vjerskog i kulturnog sadržaja. Ako je župa velika, ako je zajednica velika, ako je dinamična, ne može se stalno u sakralnom prostoru gdje je presveti oltarski sakramena, gdje se dijele sakramenti ili obavlja služba Božja, to prilagoditi nekim drugim sadržajima. Što su to drugi sadržaje? Evo, vi ste spomenuli, ja to rado spominjem, da smo za 800. obljetnicu Franjevačkog reda ovdje, što je jedan unikum, imali Mozartov rekvijem. I hvala Bogu, to je postao danas gotovo i onaj plakat, suvenir, eto, s tim smo podigli nivo kulture u ovoj sredini ovdje, ali tu će biti i u buduće, osim, i do sada se to radilo, razne izložbe organizirano. Mi i sada imamo tu povremeno razne predstave, koncerte, priredbe, izložbe razne i tako ona prilagođena da se može to. Međutim, to je uvijek jedan veliki pokret, posao, treba naime skloniti oltare ili ovo ili ono da bismo prilagodili onaj prekrasni prostor nekim drugim sadržajima. Iznad kripte, kao što se može vidjeti, gori gradi se jedna velebna velika crkva koja će imati preko 850 sjedećih mjesta. I mi ne mislimo da je ona prevelika. Vanjska fasada crkve, osim zvonika, već završena, kripta je završena, jedan dio vitraja je postavljan i mi upravo razrađujemo projekta za interijer te nove crkve. Svakako bi je trebalo vidjeti, jer tu već ima nekih detalja od vitraja do križnih postaja koje planiramo, ideje su tu neke, međutim ima i gotovih vitraja
Kad će biti gotova, samo dragi Bog zna. Budući da je grade gotovo isključivo naši vjernici župljani, gradit će se onom dinamikom kojom budu materijalna sredstva pristizala. Tu i tamo imamo kakvu donaciju iz inozemstva, ali to je zanemarivo u odnosu na ono što naši vjernici grade. A ovo što sad vidite ovdje možda na staroj crkvi, već se ruši i želi se stara crkva vratiti koliko je moguće u prvobitni povijesni izgled. Crkva je iz početka bila poluromanskog stila, zvonik je tek 100 godina star, on je kasnije građen. Pokušavalo se uvijek povećati taj sakralni prostor i nije to moglo biti nego na štetu prve arhitekture. Danas župa broji nešto manje ili nekoliko osoba manje od 9900 vjernika. Što se tiče samog vjerskog života, mi u našoj kripti slavimo svake nedjelje redovno pod 6 svetih misa i još jednu svetu misu u filijalnoj crkvi u Tribistovu. Dolazak vjernika u nekim, ajde kažemo, normalnim okolnostima izmjeni se nedjeljeno oko 4000 vjernika. Vjerski je život ovdje po našim procjenama, a to doista mogu govoriti na temelju iskustva, jer mi fratri, mi župnici nismo uvijek na jednom mjestu, možemo uspoređivati, mogu sa jednom moralnom sigurnošću kazati da ovakve župe što se tiče podjele sakramenata, nataliteta, broja vjernika koji dolaze redovno na svetu misu, na razne druge pobožnosti, da ovakve župe nigdje više nema. Jasno da mi imamo sve poroke i mane koje i drugi imaju, ali ako je crkva, a jest jedna sociološka veličina, onda nove brojke govore jako mnogo o svemu tome. Recimo, natalitet je kod nas posebna priča. Mi smo imali prošle godine 163 krštenja, a gotovo 100 manje ljudi je pokopano. Dakle, iz godine u godinu ova župa brojčano raste. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. U našoj župnoj zajednici Posušje djeluju dvije skupine ministranata i čitačica. Čitačica imamo 15, a ministranata oko 50 koji su zaduženi evo da uljepšaju misno slavlje, liturgijsko slavlje u našoj župi. Oni su stvarno redovni, dobra djeca koji su evo spremni uložiti svoga vremena i truda da uljepšaju život naše zajednice. Ministriraju na naših 5 župnih misa tu. Mi vjerujemo kako svatko treba uložiti jedan dio svoga vremena u župu za Boga, za zajednicu svoju. I oni su uistinu tu to prepoznali i dolaze i ponosni smo što su redovni, što surađuju tu s nama Franjevcima. Nemamo nikakvih problema s njima, stvarno su i uslužni, uvijek su tu kad treba i tako daruju jedan dio svoga vremena za Boga i za župu. Ovo ovdje što vidite, ovo je mali dječji zbor Fra Grga Martić. Zbor broji negdje oko 80 članova. Svake nedjelje i na blagdanima oni pjevaju na misama i kao ove godine isto nastupaju na Zlatnoj harfi. To je inače dječji festival crkvenih pjesama. Oni vrlo rado dolaze. Čak na početku godine sam i rekla, ko bude falti 4 puta, bude isključen iz zbora.
I oni svaki put zovu sestru, sestro ja ne mogu doći, ili tako su, dosta su obzirni, tako. Vole dolaziti, vole ovu župu i oni su dio ove župe sigurno. Upravo ove godine naš veliki zbor obilježava 25. obljetnicu da višeglasno pjeva. Dakle, uvijek se ono pjevalo i dan danas se pjevalo i prije, kroz sva vremena na svoj način se pjevalo i ima svatko svoje napjeve, ali da postoji višeglasni župni zbor, to baš nije svugdje slučaj. Mogu s radošću kazati da mi kod svih ovih susreta hercegovački župni zborova nekako smo uvijek ili prvi ili na prvom mjestu. Ili tu negdje oko toga. Doduše, to nije natjecateljskog karaktera, ali se uvijek to u kuloarima kažu da su poslušani u tome smislu najbolji. Imamo, hvala Bogu, jako dobrih članova toga zbora koji kvalitetom svoga pjevanja i svoga umijeća i našu sestru koja to jako kvalitetno vodi, možemo kazati da imamo odličan zbor. Franjevačka mladež, kratica Frama, ovdje u Posušju počela je radom 1995. godine. To je projekt koji je zapravo dolaskom demokracije i slobode mogao zaživjeti u našim krajevima, jer prije, u vremenu kojem smo živjeli ranije, nije bilo mogućnosti da se mladi na takav način organiziraju. Ovdje je trenutno Frama u Posušju jako aktivna. Okupljamo više od 500 mladih. Imamo polaznike koji su u formaciji 8. razredi i oni kroz godinu dana zapravo vježbaju, rade s nama da vidimo mogu li biti naši punopravni članovi, jer Frama ima svoje statute, svoju upravu i sav način i sustav funkcioniranja po propisima. A smisao je okupljati se, mlade zainteresirati za mnoge aktivnosti, zato unutar naše Frame imamo 9 sekcija. Na neki način želimo da svatko sebe pronađe. Netko ima ove darove, netko one. Nije važno kakvi su, važno je da ih umrežimo i pomognemo mladima da se na najbolji način ostvare u onome što je njima Bog darovao da čine. Tako imamo kreativnu sekciju izrađivanja određenih suvenira, umjetničkih dijela. Imamo humanitarnu sekciju koja je baš ovih dana imala jednu veliku akciju na početku korizme, gdje su se svi đaci u našim posuškim školama taj dan odrekli onoga što redovito kupuju kao svoj džeparac u školi za gladnu djecu u Africi. Imamo također dramsku sekciju koja je baš prije 3 dana ovdje izvela jednu iznimnu dramsku predstavu od poroka do proroka. Sve oni to rade i scenu i pišu i tako dalje. Imamo također sportsku sekciju, redovito igramo košarku, odbojku i nogomet u našoj sportskoj dvorani. Druge sekcije, da ih sada sve redovito ne nabrajam. Ovo sada mi odlazimo na seminar, 3 dana na duhovni seminar u Međugorje u Kuću mira. Redovito godišnje idemo nekoliko puta, trenutno nas ide 50 i kroz ta 3 dana kao u jednom kampu ćemo u zajedništvu razmatrati što je danas mladom čovjeku izazov, kako živjeti svoju vjeru, ali kako tu vjeru prenijeti kao vrijednost, rekao bih i krepost, svima onima u zajednici u kojoj mi živimo. Naša molitvena zajednica je Čisto srce stvori mi Bože. Djeluje već ima 7 godina. Ima nas 12 u grupi, 12 žena. To je jedan doprinos za našu crkvu, za našu zajednicu, za cijelu našu župu. Da održimo našu crkvu čistom. Da darujemo jedan dio sebe za našu crkvu. Da i mi postanemo jedno čisto srce kao i naša zajednica. Da jednom drugomu otvaramo se, pomažemo, da čistimo srce, da ne budemo zlobni, da budemo kao naša crkva kad je očistimo.
Po tome nam je i dato ime Čisto srce stvori mi Bože, znači da i mi budemo čisti. Možda je na tome području kod nas zanimljivo uz razne molitvene skupine, zajednice vjernika od ministranata do velikih zborova, od molitelja do čistača crkava, da imamo u zadnje vrijeme i udrugu gospodarstvenika koja je jedinstvena, pa ja ne znam da igdje postoji na ovaj način. Zbog čega je to nešto posebno? Ta je udruga gospodarstvenika hodočastila u svetu zemlju. Bolje rečeno, za 275. obljetnicu naše župe mi smo hodočastili, bilo su 4 autobusa u Vukovar. Jer smo pod motom tko danas zaboravi Vukovar, sutra će zaboraviti Posušje. No kad dođeš u Vukovar s 4 autobusa i vidiš nacionalnu Golgotu i patnju ljudi i križ, utemeljenje naše ljubavi prema Vukovaru, ali svakome patniku, svakome čovjeku se nalazi mali ili veliki Vukovar, došli smo do zaključka i sad ćemo ići na povijesnu Golgotu tamo u svetu zemlju, odakle zapravo počima sva naša duhovnost, gdje je naša duhovna domovina. I tako smo došli na ideju da organiziramo hodočašće poduzetnika, 43 poduzetnika su hodočastila u svetu zemlju, ali ne to samo hodočastila, nego svi su se ispovjedili, svi izmirili s gospodinom, svi su postali jedna obitelj i eto istoga je narasla jedna udruga koja redovno kao kršćani svjedoče onoliko koliko mogu da su oni doista pripadnici ne samo veliki i jaki tvrtki ovdje u Posušju, nego da pripadaju jedan drugome i da su u kršćanskom smislu solidarni jedan s drugim. Draga braćo i sestre, u Korizni smo naravno pozvani razmišljati više o postu, razmišljati o onome odricanju, razmišljati o križevima, ali i o kušnjama koje, vjerujem, svatko od nas ima. Čuli smo u ovom evanđelju kako je Isus bio kušan od đavla u pustinji, no međutim, Isus nije išao u pustinju da bi ga tamo đavao kušao. Isus je išao u pustinju da bi se tamo pripremio za onu žrtvu koju ćemo slaviti na koncu korizme, na onu žrtvu smrti i na koncu proslavu uskrsnuća. Kao i svi drugi vjernici pozvani smo da kroz 40 dana, broj 40 ili je biblijski broj, samo da spomenu, Isus je bio 40 dana u pustinji. Ilija je putovao, ili izabran je narod putovao kroz pustinju 40 godina. Ilija je putovao do brda Horeba 40 dana i tako dalje. Dakle, brojka 40 je, kažemo, biblijska brojka i to je neka mjera nama, vjernicima, da kroz ovih 40 dana u nekoj svojoj privatnoj pustinji, ono što je Isus doživio, pobjedimo svako zlo u nama. Pa na razne načine se pripremamo, molitvom, krunicom, obavljanje pobožnosti križnog puta. Svi bi se trebali ispovjediti koji se mogu ispovjediti, pričestiti, dolaziti redovno na svetu misu, humanitarno ili kršćanski pomagati sirotinju, riješiti se dugova, očistiti svoje srce, napraviti jednu reviziju duhovnog života, jer ovo je vrijeme, ajde kažemo pod navodnicima, krizno vrijeme, korizma krizno, da ja vidim gdje ja u svome životu mogu nešto promijeniti. Stajalište peto, Šimon Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Sretni Šimone, ti si pomogao svom izmorenom spasitelju nositi križ. I ja ću biti sretan, Isuse moj, ako ti pomognem nositi križ, podnoseći strpljivo nevolje, bolesti i druge teškoće u ovoj dolini suza, ali ti mi udijeli svoju milost. Amen. Isus je rekao ovih dana u svome evanđelju, danomice uzmi svoj križ i slijedi me, danomice. Ne samo uzeti križ kao što je ga on uzeo, nego danomice. S tim je kazano također sljedeće. Nema jednoga dana ni jedne noći da mi na ovaj ili onaj način ne smijemo osjetiti težinu nekoga križa. Možemo mu dati ime bilo koje. Pa čak ako loše spavamo, i to nam je križ. Ponijeti križ, dakle riješiti se križa, nećemo nikada uspjeti. Isus nas ne poziva da mi zabiremo križeve. Križ je jednostavno tu, ali nam je dao primjer neke križeve koje ne možemo skinuti sa svojih leđa. Ja ću nabrojiti samo neke primjere. Svoje godine, svoju državu, mi je ne možemo skinuti, ona je tu de facto, svoje susjede, svoju suprugu, svoga muža, ako ima ikakvu manu, svatko ima nekakve mane, svoju braću, fratre, ili oni mene ili ja njih, mi ne možemo skidati njega sa svojih leđa, ako mi ga je Bog dao.
ali možemo se ono što ne možemo promijeniti učiti od Gospodina da nosimo to strpljivo. Sveti bi Franjo ovako molio: Gospodine, daj da promijenim ono što mogu promijeniti, a ono što ne mogu promijeniti da to prihvatim. E u tome smislu, kad mi prihvatimo ono što moramo prihvatiti, a ima toga jako mnogo, i to 100%, onda Bog daje 100% svoju milost da mi možemo to lakše nositi. E u tome smislu ova pobožnost križnog puta, da naučimo što možemo mijenjati, a ono što ne možemo promijeniti, da to stavimo na jedan pobožan kršćanski način u ruke Božije i da se na taj način svijet mijenja i da moj križ postane lakši. Breme je moje lako, a križ je moj sladak. Vjerujem da svi križevi, sve patnje koje su vezane iz mjesnu crkvu, iz naš narod, iz ovu našu politiku, mogu biti za nas novi izazov da više dajemo od sebe. Opet polazim od onoga, imamo prekrasnu poziciju što se mene tiče. Jasno, svaki je prostor Bogom dan, ali ovo nije pustinja ovdje, bez obzira na samo ime Posušje, koje mnogi, iako to nije povijesno baš 100% dokazano, izvode iz riječi da je to sušni kraj. Međutim, imamo danas dva jezera, imamo najvešću planinu, imamo prekrasnu nadmorsku visinu ovdje, neki 600 već prema tome gdje se nalazimo nadmorske visine. Mi smo tu odman na moru, granica prema Hrvatskoj je odman tu do nas, susjedi smo i zapravo ista imena i prezimena nalaze se sa susjedne strane granice. Kraj je jako bogat, samo još, hvala Bogu, sačuvan je, nije uništen. Vjerujem da mi imamo ovdje jako dobru budućnost ako budemo pametni, ali ne vidim razloga zašto ne bismo bili pametni ako radimo za sebe. Ako budemo dovoljno radili za sebe i za svoje bližnje, imat ćemo onda sigurno, imat će cijela federacija i cijeli narod od nas velike koristi. Mi smo se danas naslušali priča i to je tako stalno, te kriza ova, te nema radnih mjesta, te nema novaca, te mirovine, te ovo, te zdravstvo, te besposlenost, neimaština, uvijek je netko drugi kriv. Mi vjernici polazimo uvijek od sebe. Ako ja sam sebe promijenim i mogu nešto dobro učiniti, mi smo s tim promijenili cijeli svijet. I u tome smislu mi pozivamo svakoga vjernika u našoj župi, ali šire dok se ovo čuje, promijeni sebe, promijenio si svijet i to u onoj mjeri u kojoj si sebe promijenio. Isuse, Isuse, u maloj bijeloj postiji. Isuse, Isuse, u srcu mi ostani. Budi mi prijatelj, kroz život vodi me.